Hvala Isus i Marija, dragi prvopričesnici. Zajedno smo u trećoj video katehezi koju smo pripremili za vas. Danas ćemo saznati nešto više o svetoj misi. Već znamo da je sveta misa najdragocijenije što kršćani katolici imaju. Ja sam vjeroučiteljica Ana Marija. Nekoliko sljedećih trenutaka prisjetit ćemo se svoga sudjelovanja na svetoj misi. Upoznat ćemo dijelove svete mise koji nas pripremaju da se susretnemo i primimo Isusa. Četiri dijela svete mise su uvodni obred, služba riječi, euharistijska služba i završni obred. Prvi dio je uvodni obred. Svećenik predvodi zajednicu vjernika u slavljenju svete mise. Nakon njegova ulaska sa ministrantima za oltar, započinje sveta misa pjesmom i znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Činjenje znaka križa na sebi prisjeća nas da smo ovdje u Božje ime. Ali to znači i da je Bog Otac, Sin i Duh Sveti s nama prisutni u svetoj misi. Svećenik započne molitvu Ispovjedam se. Tada molimo Boga za oprost grijeha koji smo počinili i Mariju i svece molimo da se mole za nas. Zajedno molimo himan slava, kojim slavimo, blagoslivljamo i klanjamo se Bogu. Potom će svećenik reći, poslušajmo Božju riječ. Dolazi drugi dio svete mise, a to je služba riječi. Vjernici će poslušati Božju riječ iz Biblije. Biblijska čitanja čita čitač kojeg nazivamo lektor ili svećenik ili džakon. Posljednje čitanje je evanđelje. To čitanje uvijek čita svećenik ili džakon. Potom će svećenik održati propovjed i protumačiti biblijske tekstove. Nakon propovjedi moli se molitva vjerovanje, a potom čitat će u ime zajednice moliti zazive molitve vjernih. Središnji dio svete mise je euharistijska služba. Započinje prinosom darova kada se kruh i vino donose na oltar. Vrlo je važno da znate da u tom trenutku i sami sebe prikazujemo Bogu. Prikazujemo sebe, svoje bližnje, naše nakane, naše pokojne. Potom slijedi najsvetiji dio svete mise, a to je pretvorba. Pretvorba je posvećenje kruha i vina u presveto tijelo i krv Kristovu. Svećenik izgovara Isusove riječi s posljednje večere. Ovo je tijelo moje koje se za vas predaje. Ovo činite meni na spomen. Ovo je čaša moje krvi koja se za vas proljeva. U tom trenutku svi vjernici kleče, jer na te riječi Isus naš spasitelj dolazi među nas. Kruh i vino postaju njegovo tijelo i krv. Potom se moli molitva koju nas Isus naučio, Oče naš, i pružamo jedni drugima ruku mira. Nakon molitve Jaganče Božji, vjernici prilaze i primaju svetu pričest, posvećenu hostiju, Isusa pod prilikama kruha i vina. Potom kleknu i provode vrijeme u molitvi i zahvali Isusu. Vaš svećenik ili vjeroučitelj poučiti će vas da se pričest može primati na ruku ili na jezik. Vrlo je važno da znate da se pričesti uvijek treba pristupiti čista srca i s pobožnošću. Nakon svećenikovih riječi tijelo Kristovo, vi ćete reći amen. Četvrti dio i zadnji dio svete mise, završni obred. Svećenik završava misu blagoslovom i kaže idite u miru. Uz završnu pjesmu vjernici odlaze iz crkve, noseći Isusa u srcu. Nastoje provesti vrijeme sa svojim bližnjima u međusobnoj ljubavi. Sada ćemo zajedno ponoviti ovo što smo čuli kroz jedan vrlo zanimljiv prilog o dijelovima svete mise. Svaka priča, pjesma, utakmica pa i život imaju svoje faze. Početak, središnji dio i završni dio. Ili uvod, zaplet, rasplet, kraj itd. Općenito, na početku ili uvodu saznajemo smjer u kojem se radnja odvija, upoznajemo se s glavnim likovima ili s osnovama neke teme, da bismo onda mogli razumjeti i uživati u središnjem dijelu. Završetak obično pokušava cijelu priču zaokružiti, ukazati na neku poantu koju trebamo ponijeti sa sobom u vlastiti život. U osnovi isto vam je i s misom ili euharistijom. Vi pratite lekciju Brevis, a danas ćete se upoznati s dijelovima mise. Za početak je važno znati i sljedeće. Od nedjelje Uskrsnuća pa sljedećih 40 dana, to jest sve do Uzašašća, Isus se svake nedjelje ukazivao učenicima. Uzmimo za primjer susret Isusa i dvojice učenika na putu za Emaus. Isus ih susreće u nedjelju te im prvo tumači pismo, to jest Bibliju. Zatim svi zajedno sjedaju za stol, Isus izgovara blagoslov i lomi se kruh.
U tom trenu učenici prepoznaju Isusa i radosni odlaze širiti radosnu vijest među ostale Isusove učenike. Ovdje vidimo osnovnu strukturu mise, tumačenje pisma, blagovanje kruha te posljedično širenje evanđelja. Zato misa ima dva ključna dijela, a to su služba riječi te euharistijska služba. Uz njih postoje još dva manja dijela, uvodni obredi i završni obredi. Upoznajmo se sada sa svakim posebno. Uvodni obredi imaju za cilj uvesti nas i pripremiti za slavlje. Na misu dolazi puno ljudi, različitog raspoloženja i s različitim očekivanjima. Zadatak je uvodnih obreda sve nas nekako sabrati, tako da od mnoštva postanemo jedno. Na neki način da od pojedinca postanemo ekipa, obitelj. Zato su molitve na početku u prvom licu jednine, da bi završile u prvom licu množine. Drugi zadatak uvodnih obreda je očistiti nas od svih malih grijeha, da bismo mogli pristupiti pričesti. Čim smo se za grijehe pokajali i čim svećenik sve naše pojedinačne molitve sabere u jednu, spremni smo za prvi glavni središnji dio. Služba riječi. Služba riječi je dio u kojem slušamo Božju riječ. Ovisno o tome je li nedjelja, svetkovina ili običan dan, imat ćemo dva, odnosno jedno čitanje plus psalam i čitanje evanđelja. U homiliji nam svećenik tumači ono što smo upravo čuli. Nakon što nas je Bog svojom riječi poučio, mi izražavamo svoju vjeru te iznosimo svoje prošnje u molitvi vjernika. Čitava se služba riječi odvija na posebnom mjestu u crkvi, ambonu. S molitvom vjernika završava služba riječi te započinje euharistijska služba. Euharistijska služba se odvija na drugom mjestu u crkvi, oltaru. U ovom dijelu mise vrhunac je blagovanje tijela Kristova. Pričest je zapravo vrhunac čitave mise. Isus je na posljednjoj večeri za kruh i vino rekao da su njegovo tijelo i krv i da želi da ih blagujemo njemu na spomen. Zato nas sve molitve na neki način podsjećaju na tu večeru. Prije same pričesti molimo Oče naš, dajemo znak mira jedni drugima, tako da čiste savjesti možemo na pričest. I onda dolazi ključni dio. Svećenik, podižući hostiju i kaleš s vinom, izgovara riječi. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Nakon toga slijedi sam čin pričešćivanja. Prije samog primanja pričesti, svećenik svakome od nas posebno kaže tijelo Kristovo, a mi odgovaramo s amen. Čime potvrđujemo da vjerujemo da je to zbilja pravo pravcato tijelo Kristovo. Euharistijska služba završava popričesnom molitvom. Na samom kraju mise slijede završni obredi. Oni za cilj imaju zaokružiti čitavo slavlje i usmjeriti nas na ono što slijedi, odlazak u svijet, da bismo širili mir i radosnu vijest. Zato svećenik i kaže, idite u miru, a mi, jer smo zahvalni što sada možemo širiti mir, kažemo Bogu hvala. Sve u svemu, misa se sastoji od četiri dijela. Uvodni obredi, služba riječi, euharistijska služba i završni obredi. Više o samoj misi te svakom pojedinom dijelu nekom drugom zgodom. Pozdrav u Kristu. Dragi prvopričesnici, nalazimo se u crkvi. U crkvi slavimo svetu misu i podjeljuju se sveti sakramenti. Ovaj prostor gdje se sada nalazimo naziva se i liturgijski prostor. Mjesto na kojem se služi sveta misa je oltar, a mjesto s kojeg se čitaju biblijska čitanja i navješta Božja riječ je ambon. Najsvetije mjesto u crkvi je svetohranište u kojem se čuvaju posvećene hostije. Uz svetohranište svijetli vječno svjetlo koje nam označava da je prisutan Isus u svetohraništu. Ušli smo u sakristiju. To je prostor uz crkvu u kojem se čuvaju liturgijski predmeti, liturgijska odjeća i knjige. Na oltaru tijekom svete mise primijetili ste da svećenik čita iz neke knjige. Ta liturgijska knjiga naziva se misal. Evo, pogledat ćemo zajedno, ovo je misal iz koje svećenik čita svetu misu. Čitač, svećenik ili džakon čitaju biblijska čitanja iz knjige koja se zove lekcionar. Ona sadrži mnogo biblijskih tekstova. Tijekom svete mise najvažniji su nam kruh i vino. A svećenik zato koristi kalež i pliticu. Gospodine Bože svega svijeta. Najljepši liturgijski predmet u crkvi je pokaznica. Ona je svečano ukrašena i oblikovana posuda u kojoj se čuvaju presveta hostija. Ona se izlaže za klanjanje vjernicima. Evo, dragi prvopričesnici, prošli smo zajedno katehezu, posjetili crkvu i sakristiju. Proći ćemo zajedno radni list. U radnom listu koji ćete dobiti uz kateheze imate u zadnja dva lista liturgijske predmete i prostor koji možete obojati.
A u radnom listu imate 4 zadatka. U prvom zadatku nazad da će biti jednostavno, ako ste pažljivo slušali katehezu, a i svetu misu, trebate u oblačić kraj svećenika napisati Isusove riječi s posljednje večera koje svećenik govori tijekom pretvorbe. U drugom zadatku imate križaljku. Nadam se da volite križaljku i bit će vrlo jednostavna ako smo pažljivo pratili. Evo, trebamo napisati drugo ime svete mise, zatim što čita uvijek svećenik i đakon, zatim koji je najsveti dio svete mise i kako se zove mjesto u crkvi gdje se čuvaju posvećene hostije. Tražimo pojam i mjesto, znači, s kojeg se navješta riječ Božja. 6. pojam koji tražimo je liturgijska knjiga, jedna od onih koje smo spomenuli. 7. pojam tražimo jednu prekrasnu svetkovinu, svetkovinu tijela i krvi Kristove. I naravno znamo zadnje mjesto s kojeg se služi sveta misa. U 3. zadatku trebate napisati koja su 4 dijela svete mise. U 4. zadatku imate naš prijedlog da pročitate priču o jednoj čudesnoj djevojčici, Neli od svetoga Boga. Djevojčica je silno željela primiti Isusa u pričesti, ljubila ga iznad svega. Zbog svoje teške bolesti i predosjećajući da će umrijeti, željela je silno i molila časne sestre s kojima je živjela i svećenike i biskupe koje je susretala da je pričeste. Ona je u oči svoje smrti za 4,5 godine primila svetu pričest. Preporučamo vam da ovu priču o ovoj djevojčici pročitate zajedno sa svojim roditeljima. Dragi prvopričesnici, zajedno smo prošli katehezu i radne listove i imamo jedan zadatak za vas. Ponovite iz dodatka koje ste dobili molitve koje molimo na svetoj misi, a to su Oče naš, Zdravo Mario i Slava Otcu. A u dodatku imate i vjerovanje apostolsko molitvu. Ako je ne znate, ponovite je i molite je kod kuće. Hvala vam na pažnji i na gledanju. Hvala Isus i Marija.